Članovi Poljskog saveza bolnica posjetili su Klinički bolnički centar Split kako bi s hrvatskim kolegama razmijenili iskustva rada u zdravstvenim ustanovama te razgovarali o mogućim oblicima suradnje. Razmijenili smo iskustva u kontekstu organizacije zdravstvenog sustava u Hrvatskoj i Poljskoj i naravno u kontekstu rada same naše bolnice. Ono što je bilo zanimljivo vidjeti da smo dijelimo neke zajedničke probleme koji smo, evo, zajednički smo to ustanovili, su globalni problemi po pitanju nedostatka kadra, pogotovo pomoćnog osoblja i medicinskih sestara kao takovih. U kontekstu pak dostignuća u razvoju medicine i Hrvatska se kao i Poljska nalazi na zavidnoj razini, istaknuo je Dolić, ali također imaju iste probleme kada je financiranje i funkcioniranje sustava u pitanju. Teme su bile brojne. Razmijenili smo također i informacije glede mogućnosti zajedničke suradnje na određenim projektima i da podijelimo neka njihova pozitivna iskustva. Razgovarali smo i o poljskim turistima koji borave na ljetovanju u Hrvatskoj, u kojoj mjeri su oni koristili usluge naše bolnice i oni su naravno izrazili i zadovoljstvo uslugama koje su njihovi stanovnici dobili upravo u našoj bolnici. Ono što je pak problem na globalnoj razini je nedostatak kadra, a kako se Poljaci bore s tim problemom otkrio nam je predsjednik Saveza poljskih bolnica. Pokušavamo osposobiti nove asistente kako bi rasteretili doktore i medicinske sestre što je više moguće. I imamo nove tehnologije poput AI-a, tako da doktori i sestre imaju više vremena za pacijente. Iako medicinskog kadra kronično nedostaje, Dolić smatra da se on može privući na više načina. Jedan od načina, naravno, uvijek je plać, stimulus kroz plaću. Drugi način je stimulirati veći broj kandidata da se odluče za taj poziv. Evo, u našoj županiji mi smo otvorili dva nova razreda medicinskih sestara, jedan u Sinju, jedan u Splitu. U planu je, evo, kako su mi najavili iz županije, otvaranje još jednog razreda, vjerojatno u Imotskom, kad se stvore prostorni preduvjeti kao takvih. I kažem, nekakvim drugim poticajima tipa stipendija za dodatno usavršavanje pokušati privući, kažem, dodatni kadar. Problem nedostatka kadra trebao bi se podhitno riješiti jer populacija sve duže živi i sve više kroničnih bolesnika, onkoloških i onih kojima je potrebna različita medicinska skrb. Stoga će se raditi na tom problemu dodatnim stimulacijama, zaključuje Dolić.